Čulun. Marković ubacuje za Savića i evo gola za Željezničar. Evo gola za goste iz Sarajeva. Srđan Savić pogađa vrlo lijepo, snašao se u maniru rasnog strijelca, iako mu to nije zadatak, ali odlično ga je proigrao Goran Marković, bivši igrač Zrinskog, i Željezničar od 66. minute dolazi do vodstva od 1:0 pod Bijelim brijegom. Pogledajmo još jednom, sjajno se snašao, odlična završnica Srđana Savića na asistenciju Markovića. I sada će se nešto znatno bitnije morati promijeniti u igri Zrinskog kako bi domaći došli do povoljnog rezultata. Rekao sam od ranije, još samo pobjeda